astrala, mirisna i svježa, slatka i nedeblja, bundeva Hokkaido. Može se kuhati, pirjati, peći, pripremiti kao juhu, salatu, varivo, upotrijebiti u pudinzima, kolačima, tortama, savijačama. Odlična je namirnica u dijetama, izvrsna za osobe osjetljivog želuca i bubrega. Preporuča se kod reumatskih oboljenja, upale mokraćnih putova, bolesti prostate i bolesti probavnog sustava. Unatoč svom tom bogatstvu u ovom narančastom plodu, Hokkaido je, kao i sve ostale bundeve, prilično zapostavljena namirnica. Sve su vrste bundeva zanemarene u Slavoniji, inače u našim krajevima. Već dugo godina se one ne upotrebljavaju u prehrani čovjeka. Nažalost, uglavnom se bundeve koriste kao hrana za svinje. Ipak ne i ova Hokkaido, jer je prilično skupa i kilogram stoji 12 kuna. No na zdravlju ne treba štedjeti. Nanovo ljudi shvaćaju i prihvaćaju drugačije prehrambene navike, nažalost velika većina iz zdravstvenih razloga. To je jedna od posljednjih povrtnica koja se i u ovo zimsko vrijeme može pronaći svježa. Ne traži posebne uvjete za čuvanje, kao ni za uzgoj.